Kulturno-umjetničko društvo Lino Marijani, koje djeluje u zajednici Aljana Pula, a osnovano je davne 1947. godine, predstavilo je svoj novi program koncerata i suradnja za nadolazeće mjesece. Imamo već 21. rujna koncert ovdje u velikoj dvorani Čirkula, koji organizira Lions Club iz Bolcana. Su nas zamolili za taj koncert, treba još definirati detalje. U 10. mjesecu gostovat će kod nas mandolinistički orkestar iz zajednice Italijana u Kopru. Zatim prvoga studenog za dan mrtvih i svih svetih, uobičajna sveta misa za naše pokojne. I pjevat ćemo tom prilikom i na gradskom groblju na Montegiru i onda 11. studenog, to će biti dan Lino Marijani, kuda Lino Marijani, za kraj godine koncerti za Božić i za Novu godinu. U početku je Lino Marijani bio sastavljen od muškog zbora i mandolinističke sekcije, a pod štapom dirigenta Nella Milottija zbor se iz male skupine pretvorio u jedan od najvećih, najvažnijih zborova u Istri, te nekoliko desetljeća bio u samome vrhu što se zborskog pjevanja tiče. Danas broji 60 članova. Tada se je formiralo kako bi Puljanima, Talijanima koji su ostali u Puli nakon užasa Drugog svjetskog rata, da im se pruža mogućnost da i dalje njeguju glazbenu tradiciju, pjevačku tradiciju Talijana u Puli, i od onda pa do današnjih dana djeluje neprekidno uz sve veće i veće uspjehe. Svake se godine ovom kulturnom društvu priključuje oko 3-4 novih članova. Pozivam zainteresirane članove, izvođače, pjevače da se uključe u rad Lino Marijani, jer naša vrata su otvorena, mi primamo sve one koji vole glazbu i pjevanje, bez obzira na nacionalnost, na dob i na druge recimo pripadnosti. Mi smo dio identiteta grada Pule. Imamo solidne baze za djelovanje, imamo financiranje od samog grada Pule, od Republike Italije preko Talijanske unije Narodnog sveučilišta iz Trsta i od Republike Hrvatske. Vidimo da u zadnje vrijeme vlada gospodina Plenkovića je vrlo, vrlo osjetljiva prema pitanjima Talijana, pa prema tome i tim putem im zahvaljujem na materijalnoj podršci. Kudrino Marijani sastavljen je od mješovitog pijačog zbora, ženskog, muškog, te zbora mališana i sekcije gudačkih instrumenata.